Evo nas. Šefe, izvoli prvi tuc. Zahvaljujem što ste nam omogućili. Zahvaljujem što ste nam omogućili ovaj dom zdravlja. Prije 2 godine izgubio uporabnu dozvolu i sada ćemo, znači, danas otvoriti radove na rušenju staroga objekta i izgradnji novog objekta. Biće objekt na 800 kvadrata, prizemlje i kat. Biće 40 ljudi zaposleno djelatnika. Imaće lift, imaće pristupne ceste za invalide. Znači, 4 naselja će biti obuhvaćeno koji dolaze u lučku ambulantu. I to je to. Predstavljajte, evo su 4. Pa evo, što da kažem, prije svega zahvala svima što je ovako brzo napravljeno. Riješili smo sve probleme u tijeku. Ovdje će biti i povećani kapacitet, bit će 3 ambulante, pokrit će se sve potrebe stanovnika novozagrebačkog naselja, ovog dijela novozagrebačkog naselja, 4 naselja, kako je rekao Boris. Hvala svima koji su učestvovali, najviše gradonačelniku, i to je to, kako bi rekli, idemo delati. Možete navesti naselja? Kako da ne, znači prvo Lučko, onda je tu Ježdovac, onda je lijevo Hrvatski Leskovac, a mislim da se dio Stupnika oslanja na nas, iako nisu naša županija, ali mi smo otvoren grad za sve koji trebaju, znači, i Stupnik. Koliko je to stanovništvo? Otprilike između 17 i 20 tisuća stanovnika u sva 3 naselja. Vaše ime? Jadranko Baturić, predsjednik Vijeća gradske četvrti. I? Boris Petrović, predsjednik mjesta Bogora Lučka. Ponovo moram. Da. Ajde, prvi red ispričaj.